Lijepi pozdrav svima, dragi moji, želim vam obilje Božjih blagoslova. I ako ste pratili riječi ove pjesme, nije slučajno odabrana kao uvod ovu temu koju ćemo imati. Inače, ova tema je nastavak onih dviju od ranije koju smo imali. Sjećate se, dakle, prva tema, da kažemo, ovoj trilogiji je bila ulje koje se ne može kupiti, kad smo govorili o 10 djevica. Dakle, druga tema nakon te je bila propovjed na temu kako primiti, imati Duha Svetoga, a danas evo imamo temu lažne manifestacije Duha Svetoga i djelo zloduha. Pa evo, ja ću se samo kratko pomoliti Bogu. Dragi naš nebeski Oče, imenu Tvome jedinome pripada sva čast, moć, sila, hvala i slava. Hvala Ti što smo u miru, u slobodi ovdje, u domu molitve za sve narode. Hvala Ti za Duha Tvoga Svetoga, za kojeg Te molimo da nas sada vodi kroz ovo proučavanje. Pomozi nam da živimo u Tebi, Oče, na slavu, da budemo na blagoslov našima bližnjima i da iz ove poruke izvučemo ono što je jako važno za nas i za ljude oko nas. Oče, sve molimo i zahvaljujemo u ljubljenom i jedinom imenu našeg dragog Spasitelja Isusa Krista. Amen. Dakle, lažne manifestacije Duha Svetoga i djelo zloduha. Naravno, mi danas živimo u vremenu kada mnoge, reći ću, vjerske zajednice, različiti pokreti se ponose sa manifestacijama i djelovanjima Duha Svetoga. I u jednoj od mojih ovih propovjedi koje sam napomenuo, dakle, tamo kad smo govorili jednim dijelom, dakle, što ljudi sve doživljavaju i kako se oni osjećaju, ja sam postavio pitanje je li to samo po sebi nešto loše ili nije. Naravno, ljudi koji to dožive reći će da nije loše. Mi, ako imamo drugu perspektivu i drugi pogled, naravno da ćemo pokazati prema tome određenu rezervu i svakako vrlo argumentirano ćemo pokazati tu rezervu. Sveto pismo nam jasno kaže da živimo usred velikog duhovnog sukoba. Znači, mi moramo biti svjesni te činjenice da je stvarno u pitanju oko nas veliki duhovni sukob. Taj sukob nije prvenstveno politički, kulturni ili moralni, nego duhovni. Naravno da se tiče i morala, ali prije svega je on duhovni sukob.
tekst u Efežanima 6.12 kaže ovako, jer naša borba nije protiv krvi i mesa, nego protiv poglavarstava, protiv vlasti, protiv upravljača tame ovoga svijeta, protiv zlih duhova u nebeskim prostorima. Pazite ovo, protiv zlih duhova u nebeskim prostorima. Naša borba nije protiv tijela i krvi, nego ona je puno veća, puno dublja i prevazilazi naše razumijevanje koliko je ona zapravo velika i jaka. E sad gledajte, kaže, zato ne čudi što Sotona ne djeluje samo kroz otvoreni grijeh, nego i kroz lažnu duhovnost. Naravno, gledajte, kad je otvoreni grijeh u pitanju, pa svaka zdravorazumska, normalna i moralna i duhovna osoba i vjernički orijentirana će stati nasuprot toga. Ali, kada je u pitanju lažna duhovnost, tu je problem. Za koga će Sotona, pazite, ja ću ovako reći, za one ljude koji se deklariraju i osjećaju i predstavljaju se kao ateisti, Sotona njima ne treba nikakvu prijevaru pripremiti, oni su već prevareni, jel tako? Samim tim što ne vjeruju da postoji Bog, ne vjeruju da postoji u smislu Bog kao izvor svega dobroga i ne postoje duhovne sile tame, Sotona i njegovi pobunjeni anđeli. Dakle, jednostavno samim tim su ti ljudi prevareni. Onda imate razne, da kažem, vrste ljudi koji vjeruju u ovo ili ono, ali ko je zapravo njemu najzanimljivija populacija? Pa oni vjernici koji vjeruju, oni ljudi koji pokazuju interes za duhovnu realnost i za duhovne stvari. Šta će njima biti ponuđeno? Pa bit će im ponuđena duhovna prijevara, naravno, duhovna prijevara. I zato je, dakle, tu govorimo o lažnoj duhovnosti. Ovdje vidimo jedan slajd, znači, gdje je pastor koji govori, dolje ljudi leže na tlu, imaju razna iskustva, već smo govorili o tome u prošloj propovjedi, kako se ljudi osjećaju i tako dalje. I ljudi su uvjereni da je to manifestacija Svetoga Duha. Njegov najopasniji teren nije ateizam, nego ono što sam rekao, krivotvorena religija. I mi danas to možemo vidjeti, dakle, kod raznih karizmatskih pokreta i unutar većinske rimokatoličke crkve ili unutar protestantskih crkava. Znači, krivotvorena religija, gdje ljudi masovno dolaze, znači, na takve skupove i imaju različite manifestacije djelovanja Duha Svetoga. Pazite da vas tko ne zavede, kaže Isus u Mateju 24:4. Isus će reći da će se pojaviti mnogi lažni proroci, učitelji i tako dalje, ali gledajte sad ovo, ljudi koji imaju pobožan izgled, koji su svećenici, koji su pastori, koji drže Bibliju u svojim rukama, razumijete? Koji drže Bibliju u svojim rukama i pozivaju se u ime Isusovo da čine razne stvari, oni su najopasniji. Nažalost. Tu, znači, postoji najveća i najopasnija prijevara. Zloduh može djelovati nadnaravno. Gledajte sad ovo. Biblija nas uči da zlodusi imaju stvarnu moć i da mogu proizvesti nadnaravne pojave. Sad sjetimo se u Egiptu, jel tako, kad vraćevi čine čuda, Mojsije dolazi, baca štap, ovi isto dolaze od faraona, njegovi čarobnjaci, da tako kažem, i njihovi štapovi se pretvaraju u zmije, jel tako? Ali u čemu je bitna razlika? Mojsijeva će pojesti njih i progutati, jel tako? Onda imamo opsjednuti ugadari, imaju nadljudsku snagu. Marko 5. poglavlje, o tome nas izvještava. Vračarica u Endoru priziva duh. Sjećate se tamo, 1. Samuelova 28. Znači, zloduh može djelovati nadnaravno. Sad, ponovit ću, nije ništa
nama neobično i čudno kad je on očigledno u suprotnosti sa onim što Biblija govori. Znamo da je Bog zabranio i prizivanje duhova i tako dalje. I to nije bilo ništa sporno. Jer su to, kaže, duhovi đavolski koji čine znamenja i izlaze kraljevima cijeloga svijeta. Otkrivenje 16:14. Pazite sad ovo, kraljevima cijeloga svijeta, ovo je jako zanimljivo. Malo ako se dublje pozabavite ovom temom, vi ćete vidjeti da mnogi od predsjednika današnjih država, između ostalog, među svojim savjetnicima imaju ljude koji se bave spiritualnim stvarima. Nažalost. I onda će ih pitati ove ili one stvari. A tko vodi opet te ljude? Pa naravno da ih vodi duhovi koji nisu od Boga. Kraljevima cijeloga svijeta. A vidimo što rade i kakvu politiku provode u ovome svijetu. Nema mira. Stalno je borba za nešto. I stalno se nalaze opravdani razlozi za koje kakve ratove. Sotona djeluje kroz lažna čuda, kaže sestra Vaj. On može oponašati gotovo sve, pazite sad ovo, što Bog čini. Gotovo sve. Nevjerojatno. Odabrane poruke, knjiga 2, strana 57. Ovo je jako važno, pazite, gotovo sve oponaša, krivotvori, lažno se predstavlja. Dakle, samo čudo nije dokaz Božjeg djelovanja. Koliko iskrenih vjernika ovdje nama u dosta bliskom području, moram reći otvoreno, Međugorja, koliko iskrenih ljudi odlazi na takva mjesta i slična širom svijeta. Ali Međugorje je sad jedno od najeksponiranijih u svijetu. Tamo se događaju čuda, pazite. Ljudi svjedoče da, ne znam, osobe koje možda nisu, možda čak od rođenja mogle hodati ili imaju ovaj ili onaj hendikep, da ljudi ozdravljaju, iscijeljuju se. Je li svako čudo od Boga? Tko se od tih ljudi pita, je li stvarno svako čudo od Boga? Pa mi moramo uzeti riječ Božju, konzultirati se s njom i vidjeti, Bože, u poniznosti svoga duha, pomozi mi, meni pomozi, da znam razlikovati što je od tebe, što nije od tebe, što je od duha tvoga, a što je od duha zloga. Jer inače čudo samo po sebi, dakle, nije dokaz djelovanja svemogućega Boga. Najveća opasnost zloduh kao duh sveti. Sad gledajte, apostol Pavao nas upozorava na najopasniji oblik obmane. Sam Sotona se prerušava u anđela. Pazite, nije rekao tame, nego anđela svjetla. I onda imate ljude koji pričaju razna iskustva, imali su susrete sa bićima od svjetla, od svjetlosti. Pogotovo ljudi, recimo, koji doživljavaju kliničku smrt, znate. I onda opisuju šta su sve vidjeli, prolazili su kroz nekakav tunel, imali su susret sa svjetlom, sa bićem od svjetla, koje je tako zračilo ljubav, razumijevanje, razumijete? I onda kaže, mnogi od ljudi, pazite sad ovo, mnogi od tih ljudi su bili ateisti, ali u dodiru sa takvom životnom situacijom, odjedanput od ateista postaju vjernici. I onda promoviraju, pazite sad ovo, ne promoviraju oni ništa loše, nego pozivaju ljude na dobro, na ljubav, opraštanje, sve one dobre moralne vrijednosti, razumijete? Ali šta je ključna stvar i zamka? Da povjeruješ da odmah poslije smrti ide život. Što je opet laž, prvotna laž od samog Sotone. Znači, najopasniji oblik, sam Sotona se prerušava u anđela svjetla. U anđela svjetla. To znači da će njegovo djelovanje izgledati sveto, pobožno i duhovno. Naravno, sveto, pobožno i duhovno. Šta bi drugo bilo? I onda pozivanje, pokajte se za grijehe, molite za ovo, molite za ono. Ja moram ponovno istaći ovo.
Sjećate li se prva poruka iz Međugorja koja je bila? Molite za mir. I u Međugorju, Međugorska Gospa je proglašena kraljicom čega? Mira. Pazite, kraljicom mira. Zašto je prva poruka bila molite za mir? Zato što je istovremeno taj zao duh i njegovi zli duhovi su radili ovdje da postane rat na ovom području. Razumijete? I onda će svi ljudi koji ne čitaju Sveto pismo i Bibliju, koji ne znaju za takvu jednu savršenu obmanu, znate što će reći? Logički će zaključiti, pa da vidiš, Gospa je bila u pravu. Ona je rekla, molimo se za mir, a gledaj, nama se dogodio rat. A jedan taj isti duh to radio. Samo što se ovdje predstavljao kao anđeo svjetla, a ovamo u pozadini preko ovozemaljskih kraljeva cijeloga svijeta, uključujući sa ovih naših područja, pripremao za rat. Koji je onda jedan put izgledao tako logičan, nažalost. Posljednja velika prijevara bit će da se sotonsko djelovanje prikaže kao djelovanje Duha Svetoga. Svjedočanstva za crkvu, još preciznije bit će iskustava koja će se smatrati djelovanjem Duha Svetoga, ali ona neće biti od Boga. Pazite sad ovo, iskustava koja će smatrati se djelovanjem Duha Svetoga. I onda se ljudi pozivaju na ono što se njima dogodilo, kako su se one osjećali, šta se sve tu događalo, ali kaže, ali ona neće biti od Boga. Odabrane poruke. Knjiga 2, strana 16. Ovo znači da nije svaka molitva padanje, proroštvo ili pomazanje od Duha Svetoga. Nije. Nije. Znači, nije svaka molitva padanje, proroštvo ili pomazanje od Duha Svetoga. Evo, dragi gledatelji, svi vi koji možda pratite putem interneta, molim vas, uzmite u obzir vrlo ozbiljno ovo što govorim. Provjerite je li ovo istina. Jer veliki varalica, Sotona, koji je na nebu prevario 1/3 anđela, koji je prevario Adama i Evu, koji su osobno razgovarali sa Bogom. Pa što mislite, kako danas vara ljudski rod? Vrti oko malog prsta i smije se. Dakle, nije svaka molitva padanje, proroštvo ili pomazanje od Duha Svetoga. Nije, jednostavno nije. To je prevara, sotonska laž, sotonska obmana. Suvremene manifestacije djelovanja zloduha. Danas vidimo mnoge pojave koje se nazivaju djelom duha, ali imaju jasne biblijske probleme. Na primjer, nekontrolirane manifestacije, nekontrolirani smijeh, padanje bez svijesti, trzanje, urlikanje, trans, govorili smo i govorenje jezicima, opet zloupotreba onoga što se dogodilo na Pedesetnicu, a Bog nije Bog nereda, nego je Bog reda i Bog mira. 1. Korinćanima 14:33. Znate, kada neki ljudi dožive nešto i iskuse tako što, samo Duh Božji i ponizan njihov krotak duh i provjera kroz riječ Božju uz veliku molitvu i posredovanje svih onih kojima je stalo do te osobe, može odgrnuti tu zavjesu i da osoba shvati da je bila prevarena i da je bila u obmani. Jer, nažalost, mnogi ljudi kad dožive različita iskustva, često vi njima možete pričati što hoćete, a uglavnom mnogi od njih vrlo malo ili gotovo nikako ne poznaju Bibliju, a ponavljam, još je najopasnije kada se drži Biblija i u cijelosti se ne pridržava onoga što Bog govori i onda se kombinira sa ovakvim iskustvima. Istina nikada ne dovodi do zbrke i nereda. Takva uzbuđenja nisu djelo Duha Svetoga, nego drugoga duha. Dakle, istina ne dovodi do zbrke i nereda.
I ta uzbuđenja, pazite ovu riječ, uzbuđenja, djelovanje na emocije, znate, emocije, doživljaj. Nisu djelo Duha Svetoga, nego drugoga duha. Glasovi, poruke i nova otkrivenja. Ljudi kažu, Bog mi je rekao. Pazite, kad neko kaže, Bog mi je rekao, budimo jako oprezni. Na koji način ti je Bog rekao? A ako ta poruka proturječi pismu, onda ne može to biti od Boga. Ako vam netko navijesti evanđelje drugčije, pazite što kaže naš brat Pavao. Vrlo isključiv je. Kaže, neka je proklet. Galačanima 1.8. Neka je proklet, kaže. A drugčije evanđelje, pazite, ja sam jedanput govorio, slušajući, vozio sam auto i jedna radio emisija gdje je jedan pastor govorio duhovnu poruku i super ide poruka, super, sve možeš potpisati i onda pred kraj govori o duši koja je besmrtna, o paklu. Pa to je suprotno onome što je Bog rekao. Biblija kaže, čovjek kad umre da ne zna ništa, poredi se smrt sa snom i očekuje se Isusov dolazak. I onda kriva interpretacija onoga teksta o bogatašu i siromašnom Lazaru i tako dalje. Nažalost. Nijedno iskustvo koje nije u skladu s Božjom riječi ne može biti od Boga. Nijedno iskustvo ako nije u skladu sa Božjom riječju ne može jednostavno biti od Boga. Svjedočanstva za crkvu, svezak 5, strana 707. I pazite sad ovo. Ako Isus nije u središtu, naglasak je na silama, energiji, proroku, iscijelitelju. Znate, i onda te razne manifestacije, proroštva, iscijeljenja, sile, ljudi se vežu uz osobu, ne uz Krista. Ivan 16.14 kaže, on će mene proslaviti, ako duh ne uzdiže Krista, nije duh sveti. Mnogi od ovih karizmatskih vođa, pastora, svećenika, zloupotrebljavaju Isusa i njegovo ime, a zapravo mnogima od njih je cilj vezati ljude za sebe. Takozvani guruizam, je li tako? Ovaj čovjek, neću mu spominjati ime, možda će ga prepoznati koga poznaje. Pričala mi jedna gospođa u Zagrebu svojevremeno dok je pohađala njegovu crkvu i poslije kad je izašla iz te crkve jer je vidjela šta se sve tamo događa, ona je shvatila da tamo nije Duh Sveti prisutan. Nije Duh Sveti prisutan. Kako djeluje zloduh? Stvara euforiju, pazite sad ovo, bez obraćenja. Euforija bez obraćenja. Potiče neposlušnost. Umanjuje važnost Božjih zakona, vodi u samopouzdanost i obmanu. Umanjuje važnost Božjih zakona. Mi kad ukazujemo na 10 Božjih zapovjedi i svih 10 da vrijede, a onda kažu pa da, ali ona... Ili neki kažu pa Isus je to prikovao na križ svojom smrću. Strašno, pazite. Umanjuju važnost Božjih zakona. Vodi u samopouzdanost i obmanu. E sad, ajde da kažem, govorili smo o tom izvanjskom obliku što je vidljivo. Znači, govorenje jezicima, padanje u trans, manifestacija ova ili ona, ali ajmo sada malo se osvrnuti, da kažem, na to unutarnje djelovanje. Na ono što se možda manje vidi izvana, a prisutno je, događa se u osobi unutar nje same. Sad imamo primjer Saula i Davida. A duh Gospodnji odstupi od Saula ili Šaula, a zloduh od Gospoda mučio ga. Naravno, 1. Samuela 16.14, ovdje je važno reći, ovo ne znači da je Bog poslao zlo duha u smislu da ga je proizveo ili poticao na zlo. U hebrejskom načinu izražavanja Bog se često opisuje kao onaj koji dopušta ono što se događa kad se čovjek odrekne njegove zaštite. Znači nije Bog poslao zlo duha, naravno. Saul je sam otvorio vrata neposlušnosti. 1. Samuelova 13.15. Dakle, da kažemo kontekst, Saul u strahu od filistejske vojske prekršio zapovjed i sam prinio žrtvu čekajući Samuela.
Pazite sad ovo, sam je prinio žrtvu. A on to nije imao pravo. I šta se tu događa? Manifestacija, dakle, ponosa i samovolje, on kao kralj, vođa naroda, jel tako? Odbijanje pokajanja, ljubomora i strah od gubitka moći. Kad se duh Gospodnji povukao, nastupio je duhovni vakum. A vakum nikad ne ostaje prazan. Znate kad Isus kaže kad napusti jedan, pa će poslije doći još koliko, još veći problem će postati kad nečisti duhovi zaposjednu osobu. Mi znamo dakle šta se ovdje događalo kad je kralj Šaul, jel tako, postao ljubomoran na Davida i što je sve učinio ne bi li ga eliminirao, jer mu je počeo smetati. Znao je, vidio je da jednoga dana će on doći na njegovo mjesto, zamijeniti ga, biti kralj u Izraelu. I onda šta se sve izdogađalo u srcu Šaulovo? Šta se sve izdogađalo? Ponos, samovolja, odbijanje pokajanja, ljubomora, strah od gubitka moći i tako dalje. Kako se zloduh očitovao u odnosu prema Davidu? Pazite sad ovo, zloduh ne djeluje uvijek kroz ekstremne manifestacije. Ne mora uvijek biti ekstremno, vidljivo, očigledno. Kod Saula vidimo psihološko-duhovni obrazac. Recimo, ovo što smo rekli, patološka ljubomora. Odjedanput mu David smeta, jel tako? Od toga dana Saul je zavidno gledao na Davida. 1. Samuela 18:9. David nije učinio ništa loše. Nije bio problem u Davidu, nego u unutarnjem rastrojstvu samog Šaula. Nije problem bio u Davidu. Pazite sad što zloduh čini. Iskrivljuje percepciju, stvara lažnu prijetnju i pretvara blagoslovu opasnost. Pazite, a mi znamo da je Bog izabrao Davida. Sjećate se kad dolazi prorok kod njegovog oca i on mu pokazuje sinove, dobro, imaš li još, ima li još jedan? Pa ima onaj mali, dovedi ga od ovaca. Njega sam izabrao. I pazite, to Šaul zna. I znači, blagoslov koji je Bog odredio i izabrao, on ga pretvara u opasnost. Strašna stvar. Iskrivljavanje percepcije. To je ono što zloduh čini. Pod B, obsesivni strah i paranoja. Dakle, Šaul počinje vidjeti Davida kao uzurpatora, odjedanput on je problem. Tumačiti Božju naklonost prema Davidu kao osobni napad. Stalno razmišljati o tome kako ga ukloniti, kako ga maknuti, jer smeta. To je klasično duhovno sotonsko pojačavanje negativnih misli. Znači, to je ono, sad govorimo o onome unutarnjem što se događa u čovjeku. I pod C, impulsivno nasilje. Šaul baci koplje misleći, ovdje pribošću Davida uza zid. Da, bacit ću koplje, pribošću ga uza zid. 1. Samuelova 18:11. I pazite sad ovo, zloduh često djeluje kroz nagle izljeve bijesa, gubitak samokontrole, iracionalne odluke. To nije bio karakter, nego posljedica duhovnog raspada. Posljedica duhovnog raspada. Ne mora neko čak, mi nekad kad vidimo recimo čovjeka, osobu, kažemo nije loš čovjek, ali on se unutar sebe raspada, duhovan raspad. Izljev bijesa, gubitak samokontrole, iracionalne odluke i tako dalje, mogli bismo nabrajati puno toga. I sad, pitanje zašto David ostaje zaštićen? David je potpuna suprotnost Šaulu. Ostaje ponizan, ne uzvraća zlo za zlo. Pazite sad ovo, ne dira pomazanika Gospodnjeg. Dragi moji, jesmo mi svjesni nekada, jel mi diramo pomazanika Gospodnjeg? Ili se tako olako upuštamo u procjenu nekoga pastora, službenika crkve, već koga? Ogovaramo, govorimo ove ili one riječi. Smo mi svjesni toga?
David stalno traži Božju volju. 1. Samuelova 18:14, a David je bio razborit u svim svojim putovima i Gospodin bijaše s njim. Zloduh ne može prijeći granicu koju Bog postavi. I to je ključna pouka. Zlo može napadati, ali ne može vladati nad onim tko ostaje u Božoj blizini. Ne može vladati. Znači, Bog će staviti granicu, a osoba koja je napadana, ako ostaje vjerna Bogu i ne uzvraća zlo za zlo, Bog štiti tu osobu ili od sebe. Bez obzira koliko, evo u ovom slučaju konkretno, Šaul je bio kralj, imao vojsku i tako dalje, ali Bog je sačuvao Davida. Kako djeluje Duh Sveti? Osvjedočuje za grijeh, Ivan 16:8, vodi u istinu, rađa plod. Sjećate se Galačana 5:22-23, rekli smo, a plod su duha što? Ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, dobrota, vjera ili vjernost, krotkost, suzdržljivost. Protiv ovih nema zakona. I Duh Sveti vodi u poslušnost. Osvjedočuje za grijeh. Što to znači? Kako se mi ponašamo kad nam Duh Sveti ukaže na naš grijeh? Ili kada nam Bog preko nekoga, vjernog brata ili sestre, ukaže na naš grijeh? Kako se ponašamo? Trebamo se pokajati. Je li se samo opravdavamo? Je li izbjegavamo? Je li ne želimo razgovarati? I živimo u svojoj samoobmani. A Duh Sveti osvjedočava za grijeh. Ili će onda nadvladati onaj drugi duh, a to je znači naš ponos, naš ego, i živjet ćemo u jednoj našoj čahuri, ljušturi, pa izvana možemo izgledati pobožne, ali unutra nisu riješene stvari, unutar nas samih. I onda, da li plodove Duha Svetoga imamo stvarno u svome životu? Sad, važno pitanje. Slijedom svega do sada što smo rekli kroz ove 3 propovjede, je li Duh Sveti osoba? Je li Duh Sveti osoba? Ajde ti kaži. Možemo ga ožalostiti. Osoba s tobom može ožalostiti. Prije nego što odgovorimo na ovo pitanje, je li zloduh i zli duhovi, jesu oni osobe? Jesu zli duhovi osobe? Nisu. A da vidim vaše ruke. Tko smatra da zli duhovi su osobe, nek digne ruku. Dignite ruku. Dignite ruku ko smatra da zli duh i zli duhovi da su osobe. Šta to znači? Entitet, biće za sebe. Ako je to osoba, ok. Ok? Ko smatra da zli duhovi nisu osobe? Tko su zli duhovi? Demoni. Jesu demoni osobe? Pa jesu demoni osobe, ljudi? Ovo je abeceda. Pazite, molim vas, nemojte biti zbunjeni. Ovo je abeceda. Zli duhovi su osobe. Demon, Lucifer je osoba. I pali anđeli su svi osobe. Nasuprot zlog duha i zlih duhova, je duh Božji, koji je 3. božanska osoba. To nema nikakve dileme, razumijete? Nemojte biti zbunjeni. Naravno da je entitet. Entitet je i čovjek. Biće, osoba. Razumijete? Zli demoni su pali anđeli, oni su osobe. I oni imaju svoja imena. Znamo za Lucifera,
I neki drugi će vam se očitovati. Sjećate se, ako ste nedavno gledali od kolege brata pastora Darija Kovačevića jednu njegovu emisiju, kad je govorio o roditeljima, dakle, koji su imali problem sa djetetom, koje dijete je imalo problema sa zlim duhovima ili demonima, i kad je bilo postavljeno pitanje kako se zove taj demon, jel se sjećate kako, što je on rekao? Hedon. Govorio je, znači, o onom demonu koji je zadužen za hedonizam, uživanje. Razumijete? Ne mora značiti, on se može u tom trenutku predstaviti tako, u drugom slučaju može ovako, sukladno kontekstu i vremenu u kojem živi. Razumijete? Znači, ako su zli duhovi osobe, a jesu, to su pali anđeli, Sveti Duh je osoba. Nemojte biti zbunjeni nikada i ne dajte se zbuniti. Poslije ćemo. Ellen White jasno kaže, kada Duh Sveti djeluje na srce, rezultat je poslušnost Božjim zapovjedima. Svjedočanstva crkvi. Sezak 6, strana 110. Kad Duh Sveti djeluje na srce, rezultat je poslušnost Božjim zapovjedima. Jedina zaštita od obmane, Bog nam nije dao osjećaje kao zaštitu. Pazite sad ovo, nije nam dao osjećaje kao zaštitu. Nego što? Svoju riječ. Nije nam dao čak ni ono što mi vidimo, čujemo. Adam i Eva, kad su pali u grijeh? Kad je Eva vidjela prvo čudo i kad je osjetila posebno usjećenje. A zaboravili, na što su zaboravili? Na Božju riječ. Uza zakon, uza svjedočanstvo, ako ne govore tako, zora im neće svanuti. Izaija 8.20. Znači, Bog nam nije dao osjećaj kao zaštitu, nego svoju riječ. Naravno, Bog nas je stvorio kao bića sa osjećajima, ona nisu nevažna, ali ona ne mogu biti mjerilo za ispravnu ili neispravnu duhovnost, nego sveta Božja riječ. Ellen White upozorava, oni koji zanemaruju proučavanje Svetoga pisma neće biti u stanju prepoznati sotonske prijevare. Velika borba, strana 593. I zaključuje snažno, jedina zaštita od zablude jest istina kakva je u Isusu. Velika borba, strana 625. Dragi moji, Sotona ne dolazi s rogovima, nego s lažnim svjetlom. Ne pitajmo kako sam se osjećao, nego je li ovo u skladu sa riječi. Ne tražimo manifestacije, tražimo čisto srce. Ne tražimo silu, tražimo svetost. Neka nas Bog ispuni pravim Duhom Svetim koji vodi ka križu, istini, poslušnosti i pripremi za slavni drugi Isusov dolazak. Neka nam dobri Bog pomogne da ustrajemo na pravom i ispravnom putu vjere, da živimo Bogu na slavu i bližnjima na blagoslov. Amen. Hvala Bogu za ovu propovjed i hvala vama, pastore, što ste iznijeli. Neka nas zaista Bog ispuni Svetim Duhom. Na kraju ćemo otpjevati pjesmu pod rednim brojem 311 i molitvom pastora Mladena. Bože moj,
Pomolit ćemo se Bogu. Dobri naš Oče, pun ljubavi, milosti, dobrote, ti si jedini pravedan, dobar, savršen. Hvala ti što si takav. Hvala ti što voliš svakoga od nas, iako smo mi slabiji, grešni i pogriješivi i svako od nas na različite načine bori se sa svojim slabostima. Hvala tebi, dragi Isuse, što si ti došao na ovaj grešni planet svojom voljom, odlučio pokazati nam kakvom ljubavlju nas voliš i ljubiš. Odlučio si dragovoljno otići na križ Golgote. Iz križa si rekao, oprosti im, Oče, jer ne znaju što čine. Nebeski Oče, molimo te, oprosti nama, jer i mi ponekad ne znamo što činimo, ne znamo što radimo, iskrivljujemo možda nekad i riječ tvoju i svojim načinom života, javnim istupima ili privatnim razgovorima, vjerovanjima, diskusijama, možda iskrivljujemo riječ tvoju. Nebeski Oče, molim te, pomozi svakome od nas ovdje kako stojimo danas pred tobom, Duhom tvojim svetim, da zaista u našim srcima budu vidljivi plodovi Duha tvoga, a to je poniznost, skromnost, krotkost, vjera, uzdržljivost, ljubav. Pomozi nam, zaštiti nas od djela zloduha i zlih duhova. Pomozi svakome od nas, nebeski Oče, da Duh tvoj sveti živi u nama, djeluje kroz nas. Blagoslovi naše mile i drage, da budemo na mio miris i u našim domovima, u našoj crkvi, na radnom mjestu, u gradu, u državi u kojem živimo. Molimo te za naše mile i drage, naročito za one koji te nisu upoznali. Molimo za ljude koji vode i ovaj grad i ovu državu, a naročito molimo za sve iskrene vjerske vođe, za vjernike njihovih crkava, sačuvaj ih od zloga, njegovih prevara i obmana, a nama daj mudrosti, da u strpljenju, blagosti i ljubavi možemo navijestiti istinu tvoju koja se nalazi u zajedničkoj knjizi svih nas kršćana, a to je tvoja sveta riječ, Biblija. Molimo te, Oče, ponizno i zahvaljujemo u imenu Isusovom. Amen.